Prije početka ovog videa htio bih da vas zamolim da se svi subscribe-ujete na kanal, na moj drugi kanal na kojem snimam top 10 igrice za Androide i za kompjutere, tako da ostavite subscribe na kanal, a mi idemo na klip. I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi tutorial na kanalu. U današnjem tutorialu ću vam pokazati kako da snimate zaslon vašeg telefona. Znači aplikacija se zove Do Screen Recorder, znači imat ćete link u opisu ovog videa da skinete. Kada uđete u aplikaciju, znači ovako će vam izgledati početna stranica. Znači sad ću vam pokazati sve za što služi. Ova prva početna stranica služi na primjer neke videa što ste snimali da vam budu tu na primjer, tako da ne morate tražiti po telefonu, što je ekstra. Druga stvarčica je što ste screenali na primjer pomoću ove aplikacije, tu vam se nalaze slike, tako da treća stvar je ovo, kao što vidite možete praviti preko te aplikacije i live, tako da neću pokazati kako ono pravite, ali jednostavno je vrlo, sam stisnete ovo dolje u desnom uglu, ovo za live i to je to. Ovdje sam, kao što vidite, postavke, vi možete da editujete video. Evo, kao što vidite, možete da editujete video, ubaciti neka videa, ali nije neko profesionalno editovanje, ali vam može pomoći. Možete na primjer da editujete i naravno i sliku, znači svašta ima ova aplikacija, tako da mnogo je dobra. I zadnja stvarčica, najbitnija stvarčica su ove postavke, znači kao što vidite ima vamo jako puno ovih stvari. Ja ću vam pokazati ovo što je najbitnije, znači ovo video settings, video rezolucija, ja sam stavio na 1080 piksela, tako da mi bude što bolja kvaliteta i sve, a vi sebi naravno možete staviti kako vama paše, odgovara. Video quality, ja sam stavio 12 megapiksela, no vi možete birati koliko vama odgovara. FPS-a, naravno vi isto možete naravno staviti koliko god poželite, ja sam stavio opet 60 FPS jer želim da im bude što kvalitetniji video. Ovdje je video orijentacija, ovdje bih vam preporučio da stavite automatski, jer ako stavite na primjer portrait ili landscape, znači neće vam na primjer ako snimate FIFA ili nešto tako, neće vam okrenuti gameplay, tako da će vam neće vam ispasti baš dobro klip, ali stavite automatski i on će automatski da okrene video. Sad ovdje record audio, to ako želite da snimate zvuk vašeg, znači vaš zvuk u klipu, znači samo stisnite record audio i snimat će naravno zvuk. Video location, ja sam stavio na SD karticu jer imam tamo više memorije, vi možete naravno birati gdje želite da stavite, znači na SD karticu, ako ne imate onda na mobitel. Ovdje je invert video color, to nemojte ništa dirati, to vam je ako želite da vam znači se klip promijeni, da vam promijeni boju, znači, ali to ne preporučujem. Ovdje znači nisu baš toliko bitni, jedino ovo je shake phone to stop recording, to znači to će vam biti uključeno, vi to isključite jer to je ako malo potresete mobitel, znači staće vam snimanje, tako da ne bi baš bilo dobro. Evo countdown, to vam je kada počinjete snimati klip koliko želite sekundi da prođe, znači 3 sekunde prođe, odbrojava i onda počinje snimati. Šta još ljudima ima, evo na primjer da pauzira snimanje dok vi pričate s nekim na telefonu, što je isto ekstra. Evo sad uključite, ako želite uključiti na primjer screenshot da možete slikati zaslon, ova aplikacija. Kamera, na primjer ako želite vašu kameru da ubacite bruš, eto vam je na primjer da možete crtati na primjer nešto po zaslonu, mi ćemo to sad isključiti jer nam nije potrebno. Ovo show touches, to ako želite ovako na primjer da se vidi, ako ne naravno možete isključiti. Watermark, to obavezno isključite, znači to će vam biti upaljeno, vi to ugasite jer to će vam onda biti kao njihov znak i mislim neće baš ispasti baš lijepo. Kao što vidite imate stvarno jako puno i možete praviti live i svašta, tako da znači ćete se u aplikaciji, mnogo je jednostavna, a mnogo je korisna. Tako da ljudi, to je bilo to što se tiče ovog tutoriala, nadam se da ste uživali, da sam vam pomogao. Ako želite još neki tutorial pišite dole u komentare, a mi se vidimo u sljedećih klipa, do tada veliki